da pustite naše heroje, naše generale na slobodu koje ste zatočili. Ovim činom uvrijedili ste svakoga Hrvata, hrvatsku domovinu i svakog normalnog čovjeka. Ovo i mnogo toga više naši akademici Ivan Aralica, Smiljko Ašpereg, Stjepan Babić, Slaven Barišić, Marin Hraste, Dubravko Jelčić, Josip Pečarić, Stanko Popović i profesor dr. Valentin Pozaić, pomoćnik zagrebačkog biskupa u Zagrebu, akademik Franjo Šanjek i akademik Nenad Trinaistić. Ovo su uputili kao pod peticiju to the United Nations Security Council. Mi vas odavde isto molimo. Svi, većinom, imate internetske mreže. Potpišite ovaj dokument, neka iđe kod ovi zlokobni ljudi što su napravili Hrvatskoj domovini. Hvala vam. Sada bih vas zamolila za par minuta da budete onako pozorno slušali. Imamo jednu predivnu poruku koju vjerujem da ćete i vi odobriti sa velikim pljeskom. Hrvati u Australiji, ja sam duboko uvjeren da i vi kao i ovdje u čudu pratite što se događa u našoj domovini u zadnjih 10 godina. Ovo je doista neshvatljivo. Ovo je naši agresori koji su prije 20 godina napali našu domovinu, danas se ponašaju kao da Jugoslavija nije propala. Kao da oni još drže policijsku palicu i mogu protjerivati Hrvate iz svoje domovine kao što su to nekada za vrijeme komunizma radili. Svijet je glup. Ovo je prvi puta u povijesti da jedan narod uspije čudom Božijim i s pomoć provinnosti Božije obraniti svoju domovinu i onda oni ljudi koji su branili svoj dom, svoj grad, svoju domovinu od te sve ljude hapsi, pogodi na stup sama, progoni ovdje i prijeti se zatvorom i tako dalje. I nekakvi sudci međunarodni ili kokošari s nekakvim političkim planovima žele sve to paralizirati i ovo se ništa ne događa slučajno. On ima one strukture koje su žele da bi lošili sa svojom veliko-srpskom zastavom pokoli Hrvatsku i napravi u Hrvatskoj nekoliko blagurga i zauvijek riješi Hrvatsko pitanje. Kad to je nije uspjelo, oni su na drugim metodama pristupili da se Hrvatima odadi njihova država i njihova sloboda, a tu su se poslužili i ovim podaničkim vlas koji predstavljaju vlas narodu posebno u ovih zadnjih 10 godina. Onda je narod nastao zbunjen. Ja znam da ste ili zbunjeni. Ovo je katastrofa. Ovo je neshvatljivo. Ali, braćo i sestre, Bog je na našoj strani. I hrvatski narod je velika snaga. Nismo mi prečano jaki, ali smo duhovno jaki. To smo pokazali jer smo se održali na ovoj strani tolika stoljeća. I održat ćemo se mi i sada, ali moramo biti jedinstveni, moramo biti organizirani i moramo se suprotstaviti zajedno ovome zlu. Ima u svijetu još silnica koje će se boriti za nacionalne identitete i dopustiti da ova prokleta globalizacija mene sve i uništava etničke identitete. Ja sam u tog umire, kao što je 20. stoljeće bilo stoljeće tih ludih, totalitarnih ideologija, ovo 21. stoljeće će biti stoljeće bitke za etničke identitete. Tu se mi uklapamo u tu borbu. U međuvremenu moramo skupiti sve svoje snage i osposobiti
hvali je ta naša domovina. Ona je po predsima našim, ona pripada nama i djeci našoj. Nemojte joj prijeti vreda, nema, nema Hrvatu budućnosti, ni Hrvatskim potomcima, ni ostali. Vidite šta se događa, doći će vam za 50 godina tamo, većina će biti Kineza, pa ćete tražiti svoju domovinu i svoje korijene. Budite svjesni, znajte što se radi, razmišljate o životu, život je takav kakav je, živimo ga ljudski, živimo ga hrvatski. I hvala vam da ste izišli, dali i dati podršku našim junacima i našim herojima, jer doista sve nas mora biti sram da se oni nalaze tamo gdje se nalaze. Ali nadam se da je da zove polske kazne. Bila je dovoljno jaka lekcija i da ćemo mi iz te lekcije kao narod pomoći dobre poruke i napraviti bolju budućnost. Meni je bila osobno čast donijeti riječi gospodina Zvonke Bušića, osobno ovdje nama, vama i svim Hrvatima Australije za ovaj prosvjed. Nekako je lijepo znati kad nam se javi, možemo reći tako, hrvatski Mandela Zvonko Bušić. Zvonko Bušić je osnovao stožer, zove se Hrvatski plamen. U tome stožeru su Davor Pauna, Željko Sačić, Josip Jurčević, Marko Perković Thompson na čelu sa hrvatskim Mandelom, a to jest Zvonkom Bušića. Napravimo sve u našoj mogućnosti da ovi domoljubi dođu u Hrvatski sabor, u Hrvatsku vladu. Oni neće iznevjeriti naše snove. Stanimo opet rame uz rame. Hrvatska nas zove. Budimo hrvatski plamen. Ne dozvolimo da budemo samo sagorjeli panj u tuđoj zemlji. Dajmo podršku hrvatskom plamenu i vratimo se na svoje ognjište. Dajmo podršku ovim ljudima da dođu u Hrvatski sabor, u Hrvatski parlament, gdje će vratiti čast hrvatskoj domovini, domovini sa obje strane današnje granice. Hvala vam. Gospođe Dine, samo par riječi, kako se osjećate danas ovdje u Kamberi na ovome velikome prosvjedu? Mi se osjećamo dobro i drago i nadamo se da se svi osjećaju tako jer smo došli za to ovdje. Ovo je jedna vjerna slušateljica Hrvatskog narodnog radija TV. Srdačno se ja zahvaljujem za njeno gostoprimstvo, moga boravka u Kamberi. Hvala vam. Today, how far have you travelled? Look, I'm a local boy, and I'd just like to say that there's young kids and families here, young professionals. The message is really simple. We are not here asking anything from the Australian government at all, because when we needed help for the recognition of Croatia, the Australian government helped us. We're here today to support a huge injustice. The huge injustice is the fact that a free man was convicted, and that's, we are here for General Ante Gotovina. It is a massive injustice. So we're here to support him. We are bitterly disappointed with the Croatian government and the Croatian parliament and our so-called Croatian leaders back there, bitterly disappointed, because the community here and the Australian Croatian community fought hard for years and years and decades for a free Croatia, and we are bitterly disappointed with those people who are running Croatia at the moment. But the most important thing is that we are here to support Ante today. He's in jail. He has a family. He has young children. We've all got young children, and we know what he's going through, and we're here to support him, and that's all I'd like to say. That's so fantastic. It's a fantastic response. How does it make you feel, though, with the turnout today? I mean, people have come from Melbourne. I've spoken to a couple from Brisbane. It's wonderful. It's fantastic. Wonderful because the community, it's a very strong community. The Australian-Croatian community has always been a strong community. It's always had its heart in the right place. It's very patriotic, always has been. The first, second, third, fourth generation, the kids who were born here, we have always been brought up with the Croatian spirit in our hearts, and we love everything that's Croatia, but not the present day Croatia. And the other thing too is that the Croatian defenders, the Croatian soldiers who fought for Croatia, they did not fight for this Croatia, they fought for something else. And it's a tragedy that you have
Croatian politicians who are traitors running the country. Excellent. Thank you very much for your time and your response today, okay. And I hope you enjoy the rally as much as we do. Thank you. Thank you, Andrew, for your speech. And I'd like to thank Sonko Bushic as well. It was very inspirational. Next to the microphone, we have a man who doesn't need introduction. His name is Fabian Lovokovic. I remember Fabian Lovokovic when I was a child and we used to protest in 95, 94 even. I was about 10 years old. I remember this man. He inspired me back then and he's also inspired me now. To the microphone, I'd like to introduce you now, Fabian. Štovane Hrvatice i Hrvati, Hrvatska mladeži. Nakon veličanstvenog prosvjeda u Sidneju 26. travnja ove godine, evo nas u Kamberi, kako bi digli glas protiv ne samo nepravedne, već i kriminalne presude hrvatskome generalu Anti Gotovini i generalu Markaču. Evo nas ispred zgrade, koja bi trebala biti simbol pravde. Možda za druge narode, ali ne za naš hrvatski. Čuli ste riječi koji su sastavili naši akademičari, naši rodoljubi, koji ima neizmjerno mnogo u našoj Hrvatskoj. No, oni nemaju pristupa u hrvatskim novinama, jer ih malo ima, nemaju pristupa hrvatskoj televiziji, ne znamo kome ona služi. Pa eto, ono što je gospođa iz Brisbanea pročitala, ja bi apelirao na naša hrvatska društva da i oni stave svoj potpis na ovaj snažni apel onih koji nose Hrvatsku u srcu, koji žive za Hrvatsku, oni koji rade za Hrvatsku, a ne oni koji žive od Hrvatske. U tome duhu bih rekao one zadnje riječi što je gospođa pročitala sa naglaskom. Oni kažu ovako: mi ne tražimo od vas da nam vratite naše žive, naše branitelje. Mi tražimo da vratite naše branitelje koje ste vi zatočili, osudili bez dokazane krivnje. Mi Hrvati samo to od vas tražimo. Tužitelji naših branitelja i generala ne primjenjuju iste zakone i principe protiv onih koji su izvršili agresiju na Hrvatsku. Hrvatska vlast ne samo da je abolirala te agresorske zločince, no nakon svega toga što su pojedince osudili na 20 godina zatvora, hrvatska je vlast njima sve oprostila, ne našim braniteljima, nego onima koji su rušili Hrvatsku. No ne samo da je oprostila Hrvatska, nego oni sjede u Hrvatskom saboru kao dio koalicijske vlade koja upravlja mojom, vašom i našom Hrvatskom. Strašno. Pa i oni u Hagu, kada se govori o zločnicima i zločinima u Srebrenici, taj sud u Hagu ne spominje jedinice nizozemske vojske i oružanih snaga koje su bile na području Srebrenice, koje su trebale čuvati živote i mir i red. Te jedinice jednostavno su dozvolile da su na tisuće muslimana bili poklani i pobijeni ispred očiju te nizozemske vojne jedinice. I šta se događa? Da li se primjenjuje isti princip odgovorne zapovjedne odgovornosti spram Nizozemaca? Sudac je onaj koji osuđuje naše generale. Ali nije podigao riječ da osudi po zapovjednoj odgovornosti svoje Holanđane
koji su bili prisutni i gledali su klanje, niti prstom nisu maknuli. A naše generale, naše branitelje, koji su branili samo svoje, nisu odilazili u ničije tuđa područja, taj sud u Hagu je strahovito osudio. I ne zaboravimo, Hrvatska se nalazi pred novim izborima. Izađimo na izborna mjesta mi koji imamo pravo. Pišemo svoje rodbini i prijateljima u domovini da se Hrvatska nalazi na jednom povijesnom prelazu, na prekretnici. I svaki naš glas ima svoju povijesnu vrijednost i jakost i značenje. U ovom tjednu izgubili smo još jednog hrvatskog generala, generala Đuru Brodarca, branitelja Siska, koji su bez ispitivanja u lancima odveli u osječki zatvor gdje je general Brodanac preminio. Pa poslušamo ipak jedan glas koji je snažno odjeknio kada je dr. Hebrang u knjizi žalosti u Hrvatskom saboru usudio se napisati ove riječi. Tragedija je Hrvatske države da ti, branitelj, general i junak domovinskog rata, bolestan, ulaziš u hrvatski zatvor s lisicama na rukama. Tvoja smrt pokazuje da ova zemlja koju smo zajedno stvarali, kaže dr. Hebrang i napisao je, ide pogrešnim putem. Tvoje ime u srcima svih domoljuba ostaje neokajano. Hvala ti i neka ti je laka hrvatska zemlja kojoj si sve dao, a ona ti se nije otužila, napisao je dr. Hebrang. Još jedan general idući tjedan dolazi na hrvatski sud. Preporučio bi da vi koji imate priliku na internetu pročitati članak koji je jučer objavljen u Večernjem listu iz pera Tihomira Dujmovića. Neizmjerno snažan rodoljubni članak. Što je dokaz da ima dobrih Hrvata i u našoj današnjoj Hrvatskoj. I na kraju, naš glas ide u obranu ne samo generala Gotovine i Markača. Naš glas je protiv svih